Oko je vrlo važan organ ljudskog tijela. 80% svih informacija čovjek spoznaje pomoću oka. Oftalmologija te istraživanje oka i vida bilo je područje koje me interesiralo. Cijeli život pokušavao sam kombinirati istraživanje oka i lasere. Koristeći Wavefront tehnologiju možemo mapirati nesavršenosti ljudskog oka. Pomoću Wavefront slike ljudskog oka možemo zapravo rekonstruirati nesavršenosti te zatim pomoću refraktivne kirurgije ukloniti te nedostatke. Još prije 45 godina predvidio sam da bi se laseri kratke valne duljine mogli koristiti u kirurgiji. 1982. godine smo pokazali da možemo izmjeriti valnu frontu u živom ljudskom oku. I to je, mislim, bio ogroman napredak. Inovativnost je prijenos ideje iz laboratorija na svjetsko tržište. Važno je biti fleksibilan, ali i biti dosljedan. Moja je supruga igrala važnu ulogu u mojoj karijeri. Ona me je uvijek poticala.